svijeta. Državnih i javnih sindikata, sve vas srdečno pozdravljam i ujedno želim iskoristiti priliku redom zahvaliti svima. Prvo, predsjedniče, vama na povjerenju koje ste nam ukazali kada ste nas imenovali pregovarački odbor Vlade. Želim zahvaliti svim kolegama, ministrima, posljedicima, ministru financija Primorcu na zaista i konstruktivnom dijalogu sa sindikatima, ali dakle, i na apsolutnom razumijevanju situacije u kojoj se nalazimo. I jednako tako želim zahvaliti svim predstavnicima državnih i javnih sindikata, što smo u četiri, ja ću reći, vrlo brza koraka, s obzirom da je toliko trajalo da je naše pregovaranje, četiri sastanka, uspjeli ispregovarati povećanje osnovice kao i ostalih prava u kolektivnom i temeljnom kolektivnom ugovoru. Naravno, iza ovog potpisivanja, ovo nije kraj priče, očekujemo nastavak socijalnog dijaloga, očekuje se naravno socijalno partnerstvo na dobrobit svih naših zaposlenika u javnom sektoru, očekuju se i dalje pregovori i za demokratske kolektivne ugovore, kao i pregovori u sljedećoj godini. Tako gospodinu Jagiću, ali svi drugim predstavnicama i čelnicama sindikata i čelnicima sindikata. Meni je zaista veliko zadovoljstvo i posebno želim naglasiti ulogu ministra Piletića koji je ime Vlade vodio razgovore, kao i svim drugim kolegicama i kolegama koji su sektorski nadležni, da smo prije nekoliko dana došli do zajedničkog dogovora i kompromisa. Mislim da smo u proteklih 6 godina koliko surađujemo dokazali da je Vladi itekako stalo voditi koordinirani socijalni dijalog, voditi iskrene otvorene razgovore sa svim predstavnicima sindikata i zajednički tražiti rješenja koji će unaprijediti položaj naših radnika, zaposlenika, bilo u javnoj, bilo u državnoj službi. I mislim kada se pogledaju rezultate, rezultati vrlo jasno govore da smo u 2016. pa do ovoga budućega povećanja 1. travnja povećali osnovicu za 33%.